Novinari koji su pratili današnju sjednicu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona najviše su se interesirali kada će i da li je započeo proces rekonstrukcije vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu, kako je to najavljivano da će uslijediti poslije Sarajevskog kantona. U DF-u i SBB-u navode da su započeli razgovore, ali nisu htjeli otkriti više detalja kada bi mogli doći do rekonstrukcije vlade u Zeničko-Dobojskom kantonu. Pogledajmo izjave. SBB će u tom svemu biti prilično fleksibilan partner kao što je bio i do sad. Bitno je da riješimo ove programske stvari koje će donijeti dobrobit kantonu i apsolutno u tom smislu ne vidimo problema i spremni smo da učestvujemo u tome. Bilo je razgovora, nije bilo razgovora tehničkog karaktera, otprilike šta bi to podrazumijevalo. Mi imamo tri zastupnika ili poslanika i mi smo deponovali potpise sva tri zastupnika, mi imamo taj kapacitet u skladu sa postignutim izbornim rezultatima. Mi očekujemo normalno koliko će to biti, najmanje mislim da će biti najmanje dvije ministarske pozicije. Šef kluba poslanika SDA u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona danas je kazao da još uvijek nema informaciju kada će doći do rekonstrukcije i prekompozicije vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu, te da te procese vode organi stranke na kantonalnom nivou. S druge strane, koalicioni partner SDA u Zeničko-Dobojskom kantonu, ASDA, stava je da će ova stranka ostati do kraja ovog mandata u punom kapacitetu sa tri ministarska mjesta koliko ih sada imaju u trenutnoj vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Predlažem da pogledamo i ove izjave. U Zido kantonu s nama još niko zvanično nije ništa razgovarao. Da li ću doći do neke rekonstrukcije, ja stvarno ne znam. Znam samo da će ASDA do kraja mandata biti stranka koja će biti u vlasti. Klub stranke Demokratske akcije u Skupštini Zeničkog kantona nema, znači još uvijek informacija vezana za rekonstrukciju vlade u ovom kantonu. Da dalje mi, znači, funkcionišemo u ovoj koaliciji koja je dogovorena prošle godine. Ovome još dodajemo i zanimljivost da niko iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, odnosno njihovih predstavnika u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, danas nije želio govoriti o mogućoj rekonstrukciji vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Svakako mi ćemo i dalje pratiti ovaj proces za koji, evo, mogli smo čuti, još uvijek nije izvjesno u kojoj fazi, odnosno kada se može očekivati rekonstrukcija vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Toliko za danas iz Zenice. Studio.